Jel vam to, ako se pokaže da je, je li to znači opasan pritisak na policiju? Dakle, ovako, prvo ću reći da nemamo naravno još sve informacije i sve dokaze, pa trebamo i biti oprezni u izjavama, međutim, ako se pokaže da je točno da je župan Dekanić vozio, da je skrivio prometnu nesreću, a da je nakon toga došlo do lažiranja zapisnika, dakle službenih dokumenata od strane policajaca, te da je do toga došlo zbog naravno njegove političke funkcije i političkog pritiska, tada možemo sa sigurnošću reći da osim što je HDZ zarobio sve institucije države, da je evidentno da je zarobio i policiju za koju je ključno, jer se radi o onoj primarnoj sigurnosti građana, da to bude institucija koja je neovisna i koja neovisno može obavljati svoj posao. Ako se ovo što se sumnja već duže vrijeme potvrdi sada kao točno, tada možemo i reći da HDZ ne samo što je zarobio naše institucije, nego je stvorio okruženje u kojem njegovi moćnici, njegovi feudalci diljem ove Hrvatske mogu gaziti po cesti, mogu zastrašivati i maltretirati ljude, mogu nastući po ne znam kakvim izletištima, mogu raditi što hoće i proći nekažnjeno. I to znamo da ne bi bilo prvi puta. Mogu, evo primjerice, kao brat Milijana Brkića reći da su jadni, siromašni i nemaju dovoljno prihoda i suci će im to uzeti u obzir pa će ih osloboriti optužbi za prekršaj. Mogu i to. Dakle, mogu sve. Jedini način da se ovo ne događa više, da policija radi svoj posao, da druge institucije rade svoj posao i da nisu pod ne utjecajem, nego doslovno kontrolom HDZ-ovih moćnika, je da jednom zauvijek skinemo HDZ sa vlasti. To je jedini način. Ne postoji način gdje će se HDZ poboljšati, gdje će se HDZ transformirati. To ne postoji, to smo vidjeli. Dakle, dokaz je ova vladavina Andreja Plenkovića, koja je pokazala da usprkos deklariranim ciljevima borbe protiv korupcije, korupcija ojačala, a njihovi moćnici su preuzeli sve neovisne institucije, uključujući i policiju. Možda je samo kratko komentarujući na mjere, da bi pomoći dovoljno građanima i pomoći u suzbijanju inflacije, jesu li dovoljno? Dakle, mjere nisu ciljane na suzbijanje inflacije, nego su ciljane na mitigiranje negativnog utjecaja inflacije na određeni dio stanovništva, ali i na pravne osobe. Onaj dio koji podržavamo je dio koji se tiče mitigacije cijena električne energije, jer smatramo da je apsolutno nužno i električnu energiju i sve druge energente, dakle držati određenu cijenu da se zapravo skok cijena električne energije i ostalih energenata ne bi prelio na druge proizvode i usluge. To je apsolutno nužno i to je dobro da se nastavlja. Ono što nas brine u ovom paketu jest da kod financijskih transfera određenim skupinama društvenim nema kalibriranja tih mjera na način da oni koji su zaista najugroženiji dobiju više da bi mogli preživjeti ovu krizu, a da oni koji imaju dovoljno ne dobivaju isto onoliko koliko dobivaju oni koji su najugroženiji. Daću vam primjer. Dakle, kada imamo ove mjere za penzionere, koji su generalno jedna od najugroženijih skupina u društvu, ali se naravno nisu homogena skupina, heterogena su. Mi imamo one koji zaista žive od 200 eura mjesečno i ne mogu si priuštiti niti normalne obroke za te novce. Ali imamo one koji pored takve penzije imaju nekoliko drugih izvora prihoda i nikako se ne mogu svrstati u socijalno ugrožene. Međutim, oni će isto dobiti kao i ovaj čovjek koji živi od 200 eura mjesečno i ne može pokriti ni troškove hrane. Zašto? Zato što je HDZ u ovih 30 godina namjerno i sustavno izbjegavao uvesti i baze podataka i imovinski i dohodovni cenzus na temelju kojeg bi mi mogli odrediti za svako kućanstvo šta je ono točno što mu treba, koliko mu treba da bi držali glavu iznad vode, odnosno da ne bi potonuli ispod linije siromaštva. I to je ono što mi nemamo. Ja sam dala jučer vrlo eksplicitan primjer. Gospođa Rada Škugor, koja je onomad za milijone kupila potraživanja
dalekovoda čiji je sin opljačkao INA-u za 1 milijardu kuna, vam vrlo lako moguće spada u kategoriju umirovljenika koji će dobiti jednokratnu potporu. Ona je imala neki mali privatni biznis, vjerojatno uplaćivala minimalne doprinose, vjerojatno ima malu penziju i moguće da vam spada u tu kategoriju. Zašto? Jer se gleda samo njena mirovina, a to što ona ima milijone sa strane, to niti porezno, niti ministarstvo financija nije bilo. I to je ono što je problem, jer je to nepravda. I ljudi osjećaju to nepravdu. Da kada dobiju na svoju mirovinu od 200 eura, 26 eura mjesečno dodatka, da kupe doslovno možda 2-3 obroka više, a gledaju da je njihov susjed koji vozi BMW-a dobio isto, jer mu se ne broje drugi prihodi, to stvara osjećaj nepravde kod ljudi. To. I to moramo eliminirati jednom za svagda. Hvala. Hvala.